Renomirana tvrtka Bader 1862 i Vigor vodka nam je dovela i prošlogodišnje još danas aktualnog državnog prvaka. Učesnika svjetskog prvenstva ove godine u Singapuru gdje je osvojio 4. mjesto na svijetu. E sad, sve sam rekao, samo nisam rekao ime. Cijenjeni gospodin je Karlo Damjanić, Istra Bader HR. 3, 2, 1, 0, sad, ali ne budu 2 kanala. Bravo. Vamos.